mračnog cirkusa, on došao je i do vas. Od stare Pleternice, preko Slavonije, do Istre i našega Dubrovnika. Biti će ovo veče, kao što ste već i pretpostavili, domaće tradicionalne pjesme, napjeva i plesova, sve što su baštinili naši stari, od vajkada pa do i sada. Šokačko kolo. Thank you.
Evo vidimo kako je bogata i lijepa naša kulturna baština. 100% domaći proizvodi. Hvala lijepa i na svjetlu, i to smo si priuštili ovdje u 5. godišnjici Mračnog cirkusa. Jeste li još uvijek živi, da vas čujem sada malo da zaplješćete, da vidimo? Prekrasno, prekrasno. Evo vidite, ja sam također iz jednog malenog mjesta, Veliki Grđevac se zove, i mi smo također u hladnim zimama pored peći pjevali neke naše stare pjesme. Sada ću vam prezentirati, no trebao bih evo iz publike samo jednu laganu asistenciju. Možda biste mi vi pomogli samo na sekundu. Molim aplauz, to sve ide. Za vas je ovo, samo pridržite na časak. I još jedna asistencija, možda, evo gospodine vi. Evo možda i tako. Još jedan aplauz da vidite. Više vole dečko. Za vas ovaj notni list, tako. Pridržite mi mikrofon na časak. Čovjek je svašta, on je životinje koja se smije, on je ona, on je on. Svašta, svašta, stvarno svašta, čovjek je svašta, on je životinje koja se smije, on je ona, on je on. Sada dalje sa programom Prelijepom našom mračnim cirkusom. Space, the tomb, the great old room, and the father, mother.
čitanje iz prve knjige Trozubca Vjetića Arenja Primalnog Sanata, kraljica Magla. Još od kad su ljudi počeli pratiti zalaze sunce, znali su da nisu sami. Kako je Žorih tragala da istraži tamo i njene tajne, prvi rituali provođeni pod mjesečinom su rođeni. Vrata unutar čovjeka samog su otvorena i sile neviđene počele su se prikazivati. Hedata, granica svegnišničarina, i žuvali pod njenom vladavinom, vođeni njenim sinom i bratom svjetlonošom, dolaze upoznati one koji će ići u tamu, odgovoriti na njen poziv. Tako smo dobili prva učenja od onih vještićih bogova starijih od svih mitova. Evo da još jedan zadnji trik. Ovako. Trik se zove 10 kuna. Ko ima 10 kuna? Da pokažemo trik. Ajmo. Ruka. 10 kuna. Sve sirotinja u Hrvatskoj. 10 kuna. 10 kuna. Ovu 50, a? Hrabro, a? Hrabro. Dobro, onda ćemo izvesti za gospođicu ovdje ispred. Pardon, vi ćete gledati. To. Ovako, 50 kuna, može? Trik se zove 50 kuna. Ben, spremno skoro je. Okay. 50 kuna, imamo ovdje 50 kuna. Pogledajte, ha? Pogledajte. Ovako. Preklopim jedno. Ok. Preklopim drugi put. Nestane! Olje, prve, dame i gospodo! Mančiko misteriozo, idemo dalje sa programom. Wow.
Thank you.
da taj aplauz potre još malo da pozovemo sve izvođače i izvođačice da dođu, a za moje drage asistente, da vidimo, izvolite, za vas jedan crni bombončić, gdje je moj drugi asistent, ovdje prekrasan gospodin bijeli bombončić, i da vidite da je ugodno u cirkusu, evo 50 kuna, da ne bi bilo, vraćamo gospođici, izvolite, hvala na sudjelovanju. Bili ste prekrasna publika, vidimo se sljedeći puta, možete doći već sutra ako vam se jako dopalo. Moja zadnjica. To su bili izvođači 100% domaći.